Čovjek koji je uvjeren da mu duh otvara prozor noću i da ga straši. Britanac Andrew ubijeđen je da se nešto čudno dešava u njegovoj kući, staroj 400 godina, i zato je riješio da postavi kamere i uvjeri se u to. Sve je počelo kada je prozor na spratu počeo da se otvara sam od sebe. Kao što možete vidjeti na snimku, prozor ne može tek tako da se otvori jer prvo mora da se povuče poluga. To je definitivno duh, stvarno jezivo. Riješio sam da to dokažem. Dvije noći se ništa nije dešavalo, ali sam znao da će me poslije protjerati sreća, objašnjava Andrew. Ističe da svake noći zatvara prozore, ali da, kada se probudi, vidi da su širom otvoreni. To mu je jako jezivo. Poslije gledanja snimka, mnogi prijatelji su ga pitali kako i dalje može da spava u kletoj kolibi. Također, u mjestu Melbourne u Kamsbridgeu, u Andrewovoj kući se godinama pričale priče o duhovima, jer bi se uvijek čuli čudni zvuci tokom noću. Ovdje je prije živjela jedna žena koja je umrla u kući, ali nisam siguran da je to povezano sa duhovima. Moj brat je ovdje živio prije mene i pričao mi je da je imao običaj da čuje korake koji idu uz stepenice i da bi poslije prozor otvorio, kazao Andrew. Bilo kako bilo, pogledajte snimak i uvjerit ćete se sami, naravno ako vjerujete u duhove. Pogledajte video. Let's see if we get a visit tonight.